Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobro nam došli u mozaičnu misiju kanala RI Planet 3. Danas ćemo imati civilno društvo, pa ja neću dugo pričati na početku kako bi vi doznali koju ćemo udrugu danas upoznati. Samo ću reći da smo bili i u galeriji Principi na jednoj zanimljivoj izložbi, pa smo pripremili jedan razgovor koji ćete vidjeti onda negdje pri kraju emisije. Ostanite uz nas. U idućih 30 minuta imat ćete priliku upoznati udrugu Lisin avantura Matulji. Vjerujem da svi oni koji su s matuljskog područja već znaju čime se oni bave, međutim vrijeme je da i vi koji ste izvan tog područja doznate nešto više o njima. Članovi udruge Lisin avantura Matulji pristupili su 19. siječnja 2022. godine edukaciji o fundraisingu u trajanju 5 tjedana, prvoj takvoj u Hrvatskoj, o čemu će naravno više oni sami reći, a ujedno su i preko žute točke projekta također bili odabrani i imali prilike se educirati. Žuta točka inače se odvija sa ciljem osnaživanja udruga i zaklada za razvoj fundraising aktivnosti i jačanja financijske održivosti. Pa sad se to nekako malo čudno zvuči, ali moj gosti će vam više o tome reći. S nama su Rajko Bačnar, dopredsjednik udruge Lisin avantura Matulji. Srdačan pozdrav, dobro nam došli. I s nama je Bruno Frlan, član izvršnog odbora udruge Lisin avantura Matulji. Srdačan pozdrav i vama. Dobar dan i vama i svi našim gledateljima. Udruga je osnovana, dakle, 2017. godine. Koji je bio osnovni povod osnivanja? Niste na račun neke stare udruge osnovali se ponovo, već sasvim je nova udruga. A znamo da Lisina i dom na Lisini je dugo, dugo vremena u općini Matulji bila top tema. Zašto propada, zašto se ne koristi, i vi ste to uzeli u svoje ruke i konačno osposobili. Tako je, evo ga. Malo ljudi zna da smo u stvari ove godine proslavili 100-godišnjicu tog doma na Lisini, da su ga izgradili ruski zarobljenici iz Prvog svjetskog rata i da je praktički on bio jedno mjesto susreta s mnogih generacija prije nas, sa područja cijele Liburnije pa i šire. Osnivanjem, dakle, odnosno osnivanje Republike Hrvatske, taj dom došao jedan mali zapičak iz razloga što je tu došlo do nekog sukoba između toga čiji je to dom. Da li je to opatijski dom, da li je to matuljski, i tu su bila nekakva rasprava između općine Matulji i Planinarskog društva Opatija. Nakon niza godina peripetija i tako dalje, to je pitanje razriješeno, tako da je taj dom postao vlasništvo jedinice lokalne samouprave koja se zove općina Matulji. I tu je nastao problem kako taj dom ponovno oživiti, kako taj dom ponovno staviti u neku funkciju. Bilo je nekoliko inicijativa, međutim te inicijative nisu davale ploda. U međuvremenu je bilo i zakupaca u tom prostoru koji su zbog tih neriješenih imovinskih pravnih odnosa došli u probleme ili su odustajali od daljnjeg posla. I s vremenom je praktički taj došao do jednog stanja koje je samo po sebi bilo neodrživo, znači počeo je propadati, a općina Matulji ga je, čiji sam ja bio član, pokušala zaštititi i staviti ga u nekakvu, ajmo reći, konzervaciju da ne bi dalje propadao. 2017. godine pojavljaju se na skupina ljudi na čelu sa gospodinom Rajkom Bačnarom i gospodinom Čanadžijom i još niz drugih ljudi koji su zaista dali svoj jedan veliki obol ovih par godina koliko to udruga postoji. Ja sam se u toj udruzi priključio iz razloga da taj dom ponovo revitaliziramo i da ga vratimo u nekakvu upotrebu općem građanstvu, što smo evo na neki način uspjeli u ovih par zadnjih godina podignuti ga do razine da ipak ljudi mogu doći nešto vidjeti i nešto uživati. Uz to smo dodali još jednu novu funkciju, a to je zaštita zaštićenog krajolika Lisina, kojeg je općina Matulji proglasila kao jednim posebnim područjem koje bismo htjeli da sačuvati za sljedeće generacije. I od te odluke i od želje da se taj dom obnovi, krenula je priča koja se danas zove Lisin avantura i koja je došla do evo tih svih granica do kojih je došla. Je li Lisina već i taj dio pod Parkom prirode Učka? Je. Nije. Dakle, rubno. Dakle, mi smo taj dio zaštićenog krajolika Lisina se jednim dijelom susreće sa Parkom prirode Učka.
Bilo je tu nekakvih inicijativa da se to možda i proširi i tako dalje, međutim nije se proširilo, ali bez obzira na to, Lisina je Matuljcima i svim onim ljudima sa Liburnije jedno posebno mjesto iz mladosti koje želje vidjeti, koje želje uživati i koje zaista pruža nešto što na 30 minuta od Opatije, od centra Opatije dolazite u jednu predivnu šumu koja zaista podsjeća na one prave goranske šume kao što imamo tu vrlo blizu rijeke. Kad se malo vratim u djetinjstvo, onda ono što me veže za Lisinu je malo čudno jedno sjećanje. Topli pečeni kruh i komad pršuta, onako koji se mogu pojesti tamo u domu, dakle kad si došao i bio u okolici, dakle neka gastro ponuda u stvari, naravno djetetu tako neke stvari ostanu u sjećanju, ali vjerujem da mnogim upravo žiteljima koji su dolazili tamo, upravo ta priroda, mogućnosti šetnje, boravka u prirodi su itekako bili značajni za provoditi i vikenda, ali preko tjedna kad su imali vremena. E pa mi smo dosta pričali o domu, a za one koji ne znaju kako on izgleda i gdje se nalazi, malo ćemo pokazati onaj vaš filmić. Minutu i pol traje, ali je vrlo zanimljiv sa puno podataka, pa mislim da će nam biti od koristi za daljnji razgovor. Dakle, prekrasan dom na prekrasnom mjestu, no bilo je itekako puno smeća oko njega, a vjerujem u njemu, s obzirom da sve zapuštene zgrade nekako kad tad budu devastirane, a ipak sada možemo li ući unutra, što se sada tamo nalazi, što će se u stvari i nuditi? Evo, možemo li već to sada i najaviti? Rekla, evo, ja bi malo najavio kako smo mi u stvari startali pa bi došli do tog dijela. Ono što je bilo interesantno, grupa ljudi, entuzijasta koja je inače bila po Lisini, koja je planinarila uvijek tu, koja je se motala oko tog doma i gledala kako taj dom propada i svaku šetnju tražila neko rješenje što napraviti iz tog doma. Jednog dana bila je kiša, tamo smo se stisnuli ispod onog roštilja, mokri, gledali u taj dom i što napraviti. To je jednostavno nemoguće. Mi stojimo tu ispod nekog zakon neke je tu, a ne možeš dom unutra. Je tu, nema prozora, nema vratiju. Nažalost, moram reći, unutra su boravili ilegalni migranti, našli smo vreće za spavanje pored šprice, ljudi koji su se drogirali, smeća kao u priči, na drvenom podu se palila vatra, znači postojala je velika opasnost da se cijeli dom zapali, izgori i ne znam ko bi ga više oporavio i dignuo od toga da je izgorio krovišni sav taj drveni dio. Tog dana smo odlučili, nas X koji smo tamo bili, nas 5-6 koji smo uvijek bili u Lisini, ali koji smo i djeca Lisine, znači ne znam, moj prvi boravak, moje prvo spavanje u šatoru je bilo u Lisini, kad sam imao 9 godina kao izviđač matuljske, izviđačkog odreda Mate Balota. Znači, to smo i uvijek smo se nastavljali tamo družiti. I jednostavno u jednom momentu je došao onaj neki klik, taj dom ćemo mi riješiti. Kao jednom ne znam, ali mi ćemo to uzeti, mi ćemo riješiti, mi to moramo oporaviti. I taj dan se tu izradila ideja da nešto napravimo. Onda smo najprije pokušali preko časničkog zbora Primorsko-goranske županije, gdje sam bio glavni tajnik. Došli smo na sastanak u općinu Matulju, gdje onda je bio gospodin Bruno donačelnik na razgovor kao časnički zbor, ajmo nešto napraviti. Tu se je počelo. Međutim, bilo je promjena u časničkom zboru, pa nismo išli s njima napred i onda smo sve došli na ideju, ajmo mi napraviti udrugu koja je vezana samo za Lisinu i da nešto napravimo. I onda smo napravili jednu udrugu
osnivanje udruge gore u Lisini, u takvom domu otvorenom, donesli smo agregate, donesli smo projektore, donesli smo, pripremili hranu. Jednostavno smo zvali općinu Matulji, predstavnike da dođu pogledat gore našu prezentaciju, što bi mi napravili, na koji način bi napravili. Tu je bilo nas 15 ljudi. Upravo je gospodin Bruno Frlan došao ispred općine Matulji pogledat, koji nas je ono sa čudom gledao, nije mogao vjerovati da uopće neko ima ideju u toj takvoj, znao sam je zvati Vila Vukovar, nažalost, kako je izgledala da neko može nešto napraviti, i radili smo prezentaciju. Što bi se moglo, kako bi imao krenuli, kako ćemo doći do nečega. I na kraju sam, ono, na kraju prezentacije kažem, ili ima neko pitanje, kaže gospodin Bruno, imam ja, koje, kako bi se ja učlanio? Ovo ne znači, da je bila odlična prezentacija. Ideju, da. I tu smo onda startali. Taj dan je bila osnivačka skupština, vani na livadi, donesli smo stolove, dom smo počistili, jako je bio bez prozora, bez vratiju, i odradili taj dio. I tu je onda stvari krenula inicijativa. I onda smo vidjeli da bi dom saživio, da nama trebaju dvije stvari. To je da bude sama suma sigurna, jer ajmo reći, nalazili smo se i na migrantskoj ruti, i čista. Imali smo veliki komunalni problem grada Opatije i općine Matulji prošlih godina, i u tom periodu dok se je sa jednog načina na drugi način odvoz smeća to prešaltalo, u stvari se sve vozilo u šumu. To je bilo nešto strašno. I prva ideja nam je bila osnovati udrugu, krenu sa papirima kako to ide, ajmo mi očistiti tu šumu. Preduvjet. I mi smo u stvari 3 godine, dom je bio otvoren, bez vratiju, bez prozora. Mi smo se okupljali oko doma i čistili šumu. Znači, svake godine smo sudjelovali na akciji Dan planeta Zemlja i Dan zelena čistka. I čistili. I to je kako je bilo prve godine. 2 baje, 4 kamiona velika puna. Druge godine 2 baje, 2 kamiona. Treće godine 1 baja, 1 kamion. Jednostavno smo mi tu Lisinu očistili. Sad zadnja akcija koja je bila, mi nismo ni sudjelovali. Znate zašto? Jer nemamo šta očistiti. Lisina je čista. Neka tako i ostane. Da, neka i ostane. Preko 30 kubika smeća smo mi prikupili. E sad, kad smo očistili Lisinu, onda nam bila druga ideja. Zaštićeni krajobraz ima svoje granice i mi smo taj dio očistili. Međutim, prilazni putevi od strane Žejana prema nama, od strane Škrapne prema nama ili Rukavca, su i dalje bili zakrcani smećem. A mi to prije nismo očistili jer nije bio naš dio. Ali onda smo rekli, gledaj, ako idu roditelji s djecom prema gore i vide to smeće, odustaće, okrenut će, stići nazad, kamo idemo gore u smetlište? Onda smo se ponudili i očistili smo taj dio koji u stvari ne spada pod našu ingerenciju. E sad, kad smo očistili, onda smo rekli ovako, gledajte, pa nismo mi napravili udrugu skupljača smeća. Dozvolite vi nama da mi čuvamo da se šuma više ne prlja, da se ne devastira. I onda smo prvi ugovor dobili sa općinom Matulji i sa javnom ustanovom priroda, to je bio trojni ugovor, gdje smo mi javnoj ustanovi priroda Primorsko-goranske županije, koja je zadužena za sve parkove u našoj županiji, 28 parkova, u stvari postali produžena ruka njihovih čuvara prirode. Ne sa ovlastima kojima oni, ali smo se snašli. Znači, jednostavno, mi smo gore prisutni, očistili smo, patroliramo, i ako neko baci smeće, ako ga vidimo, fotografiramo i šaljemo komunalnim redarima općine Matulji, koji reagiraju po tome. I to smo napravili, to puno puta. I ljudi su, nažalost, morali platiti kaznu, na sreću morali su pokupiti smeće, i taj glas se brzo pročuo. Tako da su nas nama, sad su nama i prilazni putev i Lisina je čista. Tek sad, nakon 3 godine, kad smo napravili takav ugovor i organizirali smo takozvanu ophodarsku službu, to bismo mi kraće rekli rangeri, koji sa, praktički sa svojim vozilima, a samo smo dobili za gorivo, svakodnevno obilazimo cijelu rutu Lisine i gledamo da li je čista ili nije, da li neko onečišćava ili ne, postigli smo tu čistoću Lisine. E sad, kad smo postigli taj dio, onda smo išli na drugi dio priče, ok, sad nam dajete da nam sjedište bude u Lisini. Mi smo imali sjedište, tu je općina izašla u susret i zahvaljujem na tome, Matijuski hangar, da to je društveni dom, dali su nam adresu. Ali nama je mjesto u Lisini. I onda smo tražili i dobili smo od općine donji dio planinskog doma, da to bude baza za, ajmo, naše rangere, baza naše udruge. Gdje je općina Matulji financirala, mi smo dijelom, našim radom, znači članovima udruge, opremili i dobili smo jednu čajnu kuhinju, jednu kancelariju, dobili smo jedan tuš, jer kad radimo i sa drvima je to da se možemo istuširati i biti čisti, uredni, i WC sanitarije, koje smo stvari napravili tako da se mogu koristiti iz vanjske strane za izletnike, jer gore nema drugog WC-a, dok se ne uredi gornji dio doma. Tako da smo dobili ugovor za korištenje donjeg dijela doma, a za gornji dio doma smo dobili nadzor. Znači, da se ne bi dalje devastiralo, da se ne bi dalje gore skupljalo ološ, ljudi i smeće koje ne bi bilo, mi smo dom zatvorili, znači on je sad fizički zatvoren, i mi ga redovito obilazimo dok se ne nađu nova rješenja što sad dalje. Ali to je već veliki pomak koji smo napravili, da dođete u Lisinu, pogotovo u vikend, dok ne dođete na prazno, neko vas dočeka, može vas kuhati čaj, možete popričati, možete dobiti upute o planinarenju,
kuda, koje su staze i ne daj Bože da se nekom nešto desi, ima netko ko će reagirati i pružiti prvu pomoć ili zvat ono koga treba zvat da se pruži takva, takva vrsta prve pomoći. I sad u stvari ćemo dalje razvijati na temelju te logistike koju imamo, koja nije velika, nešto od tih ponuda, ovo što ste zadnje pitali, što bi mi sad radili. Instruktori smo preživljavanja u prirodi, radimo to vani u Sloveniji aktivno i planiramo takve tečajeve provoditi na području Lisine, organizirati izlete planinarske sa vodičima, da to budu dvije kategorije izleta, ajmo reći, manje zahtjevne za starije ili premlade koji nemaju toliko kondicije, zahtjevnije za zone koji to mogu da prođu sve lisinske vrhove, pa da ih dočekamo sa toplim čajem, da radimo taj dio. Imamo u planu napraviti adrenalin park za velike i male. Na tom istom trenu mogu bi se raditi neki paintball. Sa ljudima koji već rade sa konjima i koji imaju gore terene, dogovaramo da se pokrene taj neka manjež za konje, da bude terapijsko jahanje, rekreacijno jahanje, taj dio. Da u stvari Lisinu pokrenemo u smislu sporta i rekreacije, jer je ona i mislim 2014. i 2015. u stvari je proglašeno, vi ste radili na tom projektu, pa znate, sportko rekreacijom zonom. Da pokrenemo taj sport i rekreaciju, jer Lisina, za razliku od Učke, gdje vi idite pa imate predivan pogled na Kvarner, Lisina nema to. Znači, jedno su sadržaji to da bi mogli dovući ljude u Lisinu. Tako da sad ćemo raditi na tim sadržajima, a paralelno moramo raditi na gornjoj polovici doma da se vrati ugostiteljstvo i turizam, jer gore imamo i sobe i taj ugostiteljski dio, da se može ljudima ponuditi i taj dio. I možda neki edukacijski centar, s obzirom na sve centar, da. Ovo što ste sada spomenuli, mislim da bi vam dobro došlo. Edukacija svakako. Ja bih se samo htio naglasiti činjenicu da je došlo do simbioze između općine Matulji i udruge Lisina Avantura, a to je upravo u očuvanju, što se kaže, ono, Englezi bi rekli in pristine condition, dakle da šuma ostane ono što jeste, dakle da se šuma ne zagađuje, da na neki način udruga bude produžena ruka općine ili jedinice lokalne samouprave u očuvanju tih područja, da ljudi to područje ne zagađaju. Nažalost, ima tih nesavjesnih pojedinaca koji dan danas imaju potrebu nešto baciti u prvi dolac koji vide. Još uvijek. Uvijek će ih biti, nemamo se uopće brinuti. Ali u svakom slučaju ovo je jedan zaista savršen primjer kako jedna udruga građana može svojom voljom, svojim radom, svojim htjenjem pripomoći svima nama, jer općina Matulji samo jedna jedinica lokalne samouprave u Republici Hrvatskoj, da očuvamo u predivnu lijepu našu i da ne zagađujemo, jer zaista za to nema potrebe. Napravili smo sve te moguće sustave koje zbrinjavaju otpad i nema potrebe to odbacivati u prvi dolac koji vidimo. Da, dobro radite. Mislim da su sada svi čuli, a vidjeli smo i u filmiću da ste dobili i nagrade već za svoj rad, tako da vjerujem da samo kad krenete dalje to će se množiti. A ono što bi se također trebalo množiti, to su novci, tako za koji su itekako potrebni da bi realizirali sve ovo što ste sada rekli. Dakle, ove edukacije koje su sada i nekakva novina, recimo, na našem području, na koji način će one vama pomoći? I ono što je bitno, da dodatna vrijednost edukacije je mogućnost dobivanja novčanih nagrada za najbolji, dakle, plan koji će sudionici natječaja pripremiti. Pa evo, što se tiče financiranja, nas financira općina Matulji kao i sve druge udruge koje su to područja županija, znači tu se idemo na javne pozive, javna ustanova priroda čija smo, ajmo reći, produžena ruka koja nas financira u tom dijelu da imamo za gorivo, da možemo obilaziti taj dio i išli smo na desetak natječaja, do sada bezuspješno. Međutim, to je ko loto, ako ne igramo ne možemo dobiti. Znači, nije nam žao da smo odradili tih 10, zato i 11 natječaja smo dobili. To je Ministarstvo obrazovanja i znanosti, radili smo projekt edukacije o zaštiti okoliša u osnovnim školama. Tu smo napravili ugovor i dogovor, partner nam je osnovna škola u Matuljima, Andrija Mohorovičić, i odobrena su nam sredstva 85.000 kuna za ovu godinu, ugovor očekujemo za koji dan, gdje ćemo početi raditi najprije predavanja u suradnji sa javnom ustanovom priroda, oni će nam, znači, da budu stručna i pravovaljana, odraditi predavanja u školama, u osnovnoj školi Matulji, pa ajmo reći na dvije kategorije, od prvog do trećeg razreda prilagodit ćemo toj djeci, pa će to biti nešto kao Zeko i Potočić u tom stilu da bude djeci prihvatljivo, a oni staroj generaciji nešto ozbiljnije. I to ćemo odraditi sad preko zime. Međutim, na proljeće ćemo svu tu djecu izvući u Lisinu. Gore ćemo imati malo igre, malo zabave, malo edukaciju upoznatih sa Lisinom i napravit ćemo projekt. Moram reći da je to prvi projekt takve vrste u Hrvatskoj, gdje smo mi došli do zaključka kako stati na kraj tom smeću. Pa stvar je vrlo jednostavno. Ko je bacio to smeće? Pa netko
koji nije imao kućni odgoj. Ili ga škola nije naučila da se to ne radi. Pa zaustavit ćemo na način, prvo, mi ćemo pokupiti to smeće, drugo, čuvat ćemo da se više smeće ne baca kao rangeri. I treće, generacije i starih i mladih ćemo naučiti da to nema smisla. Znači, idemo raditi nešto što bi dugoročno trebalo izazvati. Znači, ova generacija koju ćemo mi sad educirati o zaštiti okoliša, u budućnosti on kad bude imao smeće, ma ne, ja sam bio u Lisini, učili smo, kupili smo smeće, ne, neću baciti. Znači, upravo pokušavamo promijeniti svijest kod djece, pripremiti svijest, a kod onih koji su i odrasli koji se mogu priključiti se kroz udruge, promijeniti svijest o toj zaštiti okoliša da se to ne radi. E sad, za ove druge planove koje ima, znači ova financiranja koje sam naveo, su bila dostatna za ovo što smo do sad radili. Najveći problem nam je stvari terensko vozilo. Radimo sa svojim vozilima, to su bijele ceste, idemo i više gore u šumu na više predjele i uništili smo par svojih osobnih vozila o svoj osobni trošak. Pokrenuli smo jednu akciju za prikupljanje sredstava za terenca, donatorsku akciju. Tu uključili su se i udruge i sami osobno mi iz udruge i neke firme su nam donirale. Imam ovdje i popis, ako se bude mogli ljudima zahvaliti. Prikupili smo vrlo malo. Prikupili smo 2000 eura, za što ne možemo kupiti, ajmo reći, niti polovnu nivu. A vama koja će treba nas kvarit, koliko? Nemamo koliko vam je potrebno? Pa mi ne pikiramo na novo vozilo, pikiramo na polovno, ali da bude ispravno, pikiramo na neko pick-up vozilo, jer mi moramo imati sa sobom dosta opreme. Mi imamo sa sobom motornu pilu, jer često dođemo u šumu da je stablo palo, treba ga pripiliti, da imamo neki set za pružanje prve pomoći, pa da imamo neki protupožarni set, zato jer smo mi ipak gore prvi u šumi, ako je požar, možemo reagirati dok zovemo vatrogasce. Znači, trebalo bi jedno pick-up vozilo i radimo i upravo sa ovom projektom Žutna točka ićemo pokušati neka sredstva prikupiti za taj dio. Taj projekt Žuta točka je za nas iznenađenje da smo dobili nagradu na temelju ovog filmića koji smo gledali. Nismo se nadali, napravili smo film, ali se nismo nadali. 54 sudionika su bili na razini države koje su se natjecali. Iz naše županije smo mi dobili nagradu. Znači, dobili su i druge županije, iz naše smo dobili mi. Pristupili smo, do sad smo bili, imamo 5 tjedana seminar, do sad smo bili na 2 radionice. Vrlo interesantna priča, potpuno nova za nas, ali potpuno nova i kod nas u Hrvatskoj. To je prva takva radionica u Hrvatskoj. Oni nas pripremaju da idemo, osim na natječaje, recimo, lokalne samouprave, koje javne pozive, ili natječaj Europske unije, oni nas pripremaju kako pripremiti projekt, da idemo i na sponzore, donatore, građane, udruge, firme, ali na jedan drugi način. Znači, uče nas kako pripremiti, kako prikazati da nama stvarno terena treba i čemu ćemo služiti. I to ćemo raditi 5 tjedana, pripremati takav projekt i onda ćemo s njim izaći van. To je vani poznati način i dokazano da se s time puno više čak i može prikupiti novaca nego što se dobije klasično na javne pozive, jer su javni pozivi ograničeni recimo sa nekim propozicijama. Recimo, nijedan natječaj do sada koji smo mi bili ovdje ne financira vozila. Jer se vozilo smatra luksus. Potrebu i za rad. Za potrebe, bez njega ne možete praktički izvršavati svoje osnovne dužnosti koje ste dogovorili, recimo, s ugovorom koji smo potpisali sa javnom ustanovom. Zamislite, recimo, jednu gosnu... Treba patrola. Patrola znači vozilo. A ovdje imamo otvorene opcije, znači idemo prema građanima i ako mi prikažemo da nam treba trena, svatko može uplatiti 10, 15, 20, 30 kuna po mogućnosti i može se novac prikupiti. Iskustva koje imaju osoblje koje nam vodi tečaj, koji vode udruge, ne znam, od crvenih noseva poznatih koji idu po bolnicama i djecu zabavljaju da je lakše prođu tu bolest, to su razlike strašne. Recimo, koliko su prije dobivali, kako su skupljali ili koliko su prikupili novca u odnosu kad se ide na ovaj način. Ajmo sad malo stati. Znači, prikupili ste 2000 eura, a rekli ste da je minimalno potrebno za neko polovno bolje vozilo. 5, 6, 7 tisuća eura ne možemo naći. Nama je treba polovno jer nama je bilo i žao da novo vozilo uđe u šumu i da sa njim idemo tamo, da grane lupaju po njemu i ne znam šta. Ali ono, jedno polovno pick-up vozilo pikiramo na taj dio i to je nama, ajmo reći, osnovno sredstvo. S tim vozilom možemo puno stvari postići. Rekli smo, znači, se tiče te opreme našeg ređarskog dijela, međutim imamo puno drugih priča. Mi imamo prijatelje, stare ljude koji su nekad bili planinari, koji su došli gore u Lisinu i kaže, joj, ja sam tu nekad išao gore na vodičku grižu, na izvor vodice, ali ja više ne mogu. Izvolite, sjednite, idemo. Mi imamo prijatelje, radimo sa udrugama koji imaju djecu sa poteškoćama u razvoju, sa invalidima.
izvolite, kolica iza, idemo. Zašto ne bi oni bili korisnici te šume, uživali u toj šumi i u toj blagodati koju mi imamo? Znači, mi sa tim vozilom rješavamo puno, puno stvari. Surađujemo sa jako puno udruga i, i braniteljskih i ovih drugih koje sam sad napomenuo. I mislim da to vozilo nama otvara jedan put da svi ti ljudi mogu doći do doma Lisina dok se može doći, relativno dobro. A onda dalje u visinu, na Šiju, na Lisinu, na Črni vrh, prema tom dijelu da možemo voziti tu populaciju koja ne može si to priuštiti na drugi način. I drugo, da smo, ajmo reći, neko interventno vozilo, ne da je Bože bilo kakve nesreće, da smo prvi da možemo reagirati do dolaska Gorske službe spašavanja ili institucije koje trebaju doći. Sad mi moram reći, nedavno je bilo rečeno da je općina Matulje jedna od bogatijih općina u državi. Uvijek je bila. Uvijek je bila. Pa mislim, pa što ne bi malo priložili, evo, upravo za vozilo, s obzirom da je i za opću dobrobit, dakle, cijele općine i za cijeli razvoj toga kraja, mislim, evo, javno, možemo to tako reći, da pozivamo da se malo jače uključe. Pa evo, s općinom Matulji u prijašnjem mandatu, kad je gospodin Brun i gospodin Čeković bili tamo, gdje smo stvari pokrenuli priču Lisine, smo imali odličan odnos i mislim da su i u onom momentu dali onoliko koliko su mogli. Znate, kad se pojavi jedna nova udruga, pa onda se ona pojavi na natječaju gdje traži ogromnu cifru, onda to čekajte malo, ko ste, šta ste? Treba se dokazati. Tako smo mi krenuli. Vi ste se već dokazali, tako da tu sad ne treba više pričati o tome. Ali ajmo reći, počeli smo sa 5000 kuna prve godine, pa sa 7 druge, pa sa 12. Ja sam znao da tako ide u puno udruga. Sam pogotovo braniteljskih i znam kako to funkcionira. I došli smo mi sad do toga da nas općina prati. I ova nova vlast koja je sad došla nakon izbora, da pače, svaka čas suradnja je jako dobra i oni daju koliko mogu. Ali daju koliko mogu. Znači, tu ima jako puno udruga i drugih koji su na istom budžetu gdje oni rade raspored. Sigurno će oni nama dati i ove godine više zarade nego što se dalo lani. Ali opet to je sve skupa, ajmo reći, nedovoljno za neko vozilo koje recimo stvarno košta. Kad govorimo o polovnom, toliko, a kad bi govorili o novom, to su iznosi 150-200 tisuća kuna koje mi ni ne tražimo jer znamo da jednostavno se ne može. A opet što se tiče općine, postoji prioriteti. Znači, tu su neka dječja igrališta. Da, znamo da je to dječje igralište važnije nego ovo što mi radimo u Lisini. Tu je obnova vrtića. Da, ne može se mjeriti. Toga. Mislim da je to podjednako važno ili još i važnije, pa, jer radite otvorena igrališta za sve, pa, da, na neki to je, način to je. Koje će moći koristiti. Dakle, očistiti jedno tako veliko područje nije ni malo lako. Svaka čast pristupnica gdje je, ono, da se odmah uključim i da vam pomognem u radu. Svakako Hvala. Bi voljela vam više doprinijeti, ali i s ovim načinom da javno govorimo o tome, mislim da ćemo ipak malo pokrenuti i tu svijest kako o očuvanju, važnosti očuvanja okoliša, tako i o važnosti i ulaganja u ovakve udruge koje se o tome brinu. Jer vidimo da baš neke druge instance nemaju niti vremena, niti možda resursa, a ovakve udruge koje već same po sebi se žele to uključiti, svakako ih treba podržati. A zato smo se mi odlučili da pokušamo sami, znači općina nek da koliko može ili koliko želi, da mi sami pokušamo doći do tog novca koji nam je neophodan na neki drugi način, recimo na ovakav način. A ovo kad govorite o svijesti šume, to treba gledati, ja bar gledam na jedan drugi način. Znači, stvari je vrlo jednostavna. Mi smo lijevo plućno krilo županije. Kako se postaje član? Evo, kad sam već pitala, kako se postaje član? Evo, ja bih se malo navezao na ovu priču, da uvijek je općina Matulji koja ta uvijek daje. Mm. Međutim, ono što je ova udruga od početka zacrtala, biti proaktivna. Znači, ne čekamo da bi nam općina Matulji nešto dala. Ona će uvijek dati, naravno, koliko može i u njezinim mogućnostima, jer udruga ima razno raznih i tako dalje. Međutim, evo, mi smo se postavili proaktivno. Dakle, tražimo i od općine, ali i sami tražimo puteve kako doći do sredstava, jer mislim da je to jedini pravi put. Dakle, nije općina, niti grad, niti županija, niti Republika Hrvatska koja će sve riješiti. Neće riješiti. Dakle, postoji natječaj, postoje mogućnosti, postoje seminari, educira se, pravi, gradi, imaju programe i to će sve skupa zaživjeti. To je možda jedan malo duži put, ali sigurno kvalitetan koji će dati na kraju krajeva dobar rezultat i ja u to uopće ne sumnjam. Ja bih voljela, sve što ste prije spomenuli, da bi voljeli vi imati tamo, ja bih voljela kao žitelj općine Matulje uistinu koristiti taj prostor sa takvim sadržajem, svakako bi voljela da što prije se realizira. Nekako stižemo pred kraj razgovora, što bi željeli još, evo, možda jače i naglasiti? Evo, ja bih samo rekao, ne dovezao bi se na ovaj zadnji govor gospodina Frlana, puno udruga postoje same zbog sebe. Same sebe su cilj i svrha. Dobiju novac koji potroše za nešto. Putovanja, ne znam, taj dio da ne spominjem ni udruge ni djelatnosti. Kod nas je drugčije. Nama ako ste dali 10, mi smo iz toga napravili vrijednost 20-30.
Dali ste nam za baje, za rukavice, za smeće, za kariole, a mi smo pokupili smeća što bi koštalo, ne znam, općinu, županiju, nekoga koštalo bi 30-40 tisuća kuna. Ako govorimo o uređenju doma, dali ste nam materijal, a mi smo našim rukama za vikend radnim akcijama napravili. Dali ste nam 10 tisuća kuna za materijal, a mi smo to opremili, to sad vrijedi 20-30 tisuća kuna. Znači, opciju koju smo mi postavili je da doprinosimo društvu, ne da isišemo novac van, da mi uživamo s tim novcem, putujemo, gledamo to, nego da s tim novcem malo što dobije, da napravimo jako puno. I ovo što idemo na ove natječaje europske, nije to ništa strašno. Idemo se boriti, idemo raditi. Mislim da će nam biti draže ako smo dobili nešto i to na ovaj način, sa nekim novim filmićom koji će dobiti neku novu nagradu, pa doći do novaca za terensko vozilo, nego da nam neko jednostavno preko noći pokloni i to je to. Pitala sam kako se postaje član, odnosno što očekujete od vaših članova. Koliko vas u biti sad ima, nisam pitala? Pa ima nas 38. Moram reći da mi nismo išli na neku masovnost, jer da nam bude neko član ko ne voli prirodu, ne voli listinu, ne voli taj dio, ne znam šta ćemo s njim kad nam dođe gore, kad mi imamo te djelatnosti. Mora imati listinu u srcu, da li je on bio nekad tamo, da su njegovi roditelji njemu pričali o listini. Znači, postavili smo se tako, nek dođe onaj ko stvarno želi doprinijeti razvoju listine i da stvarno to voli i želi. Član se postaje plaćanje članarine od 120 kuna godišnje, gdje se ispuni jedan obrazac, dobiva se iskaznica, dobiva se ljetna kapa, zimska kapa, dobiva se majica kratkih rukava i ovako felpana majica sa logom. I pozivani ste na sve akcije koje organiziramo. Akcije su uglavnom čišćenje okoliša, znači tog širog dijela i užeg dijela oko planinskog doma, održavanje tog doma gdje jesmo. I recimo sad smo mi u stvari organizirali akciju koja je bila na samom otvorenju, gdje smo napravili povijesno prikaz razvoja doma u tih 100 godina. Sad ono što mislim da ćemo napraviti u budućnosti je da isto tražimo od općine Matulji da nam dozvoli prostor male galerije i galerijice, da napravimo jednu povijesnu izložbu slika gdje bi s jedne strane išla povijest, fotografije, kako je dom izgledao. U sredini bi bile fotografije nas koji smo očistili i pripremili dom. I sad rađemo set fotografija, sad kad je taj donji dio doma otvoren, tih povijesti koji ulaze u nove, koji će biti nova povijest doma, gdje su naši djelatnosti, naši gosti, na našim stranicama možete vidjeti predivne fotografije, gdje su, ne znam, terenci, gdje je bilo neko otvorenje, pa smo napravili bakljadu, da simboliziramo da su tu i stvari i branitelji, i navijači ovog kraja, da su gore. Tako da radimo jednu novu povijest tog doma. Ne bi bilo dobro da se dom obnovi, a da nema dušu. Dakle, mi dajemo dušu, a dom će se obnoviti jer to je samo materijalno dobro, ali duša mu treba, duša je ova udruga i to je ono što bi trebalo ići dalje. Dakle, da ljudi vole to društvo, da vole listinu, da vole udrugu i da u njoj sudjeluju svojim srcem jer će to davati novu energiju tom novoj priči doba koja se sprema polako za budućnost. Čestitam vam na dosadašnjem radu i uspjesima i svakako se pridružujem željama da se što prije realiziraju ovi planovi koje ste rekli danas u studiju. Rajko Bašnar i Bruno Frlan bili su nam gosti iz udruge Lisina Avantura Matulji. Do našeg nekog idućeg susreta na terenu. Lisini, da, super. Pozivamo vas svojim putem da nam dođete u gostu u Lisinu, da snimite sve to što smo ovdje rekli, da vidite kako to izgleda u tom dijelu sada u Lisinu. Evo, bilo mi izuzetno drago vas ugostiti i pružiti priliku da kažete javnosti čime se bavite. Hvala na dolasku. Hvala vam puno na pozivu. Oči vam šalju signale da su iziritirane i suhe. Pomozite im Bizol S kapima, te se u trenu riješite neugodnih simptoma. Bizol S. Vjerujte svojim očima. Temeljem na istinitoj priči. Nominiran za nagradu Oscar, Benedict Cumberbatch. Krajnje očaravajuće. Električni život Louisa Wayne-a od 21. u Sinestaru. Probleme začepljenog nosa.
Odčepite nos i prebrodite gripu i prehladu snagom Jadranskog mora. Aquamaris odčepljuje nos prirodnim putem, razrijeđuje sluz te ispire viruse i bakterije iz nosa. Prirodna moć Jadranskog mora, dostupna svakome, svaki dan. Aquamaris. Odčepite nos prirodnim putem. Jako smo mnogo razgovarali o tome koliko nam nedostaju koncerti, predstave, druženja, koliko nam nedostaju tribine na sportskim natjecanjima. A ja ću vam reći koliko mi nedostaju ljudi. 8.500 ljudi više nema. Ili koji su tu, ali više nisu isti. Moj prijatelj Sidney Sin u Splitu na piće, on kaže, ne mogu, brate, guši me, ide već. Misli na druge. Cijepi se. Na području Sisačko-moslavačke županije i dalje se trese zemlja. Onaj veliki potres koji je bio i kada su dobra srca iz svih krajeva Hrvatske otišla pomoći stanovnicima, ujedno su i najveća potpora njima. Nešto više o tome mogli su doznati i posjetitelji izložbe u principu ovdje u Rijeci. Naime, tamo je postavljena izložba i predstavljena knjiga Potresne kronike. Autor je Daniel Pavlić, koji je upravo s tog područja, te je svjedočio što se tamo događalo, gdje je bio za vrijeme potresa i jesu li upravo oni koji su trebali najviše pomoći pomogli ili su to bili ovi naši susjedi, obični ljudi. Daniel Pavlić u Rijeci predstavlja i knjigu i izložbu. Možemo li nešto više doznati čime se ona bavi, iako je već očito ovako na prvi pogled, no ipak drugačije kad čovjek iz tog područja zabilježi sve ono što misli da je vrijedno zabilježiti. Da. Znači, Potresne kronike je knjiga koju nisam ni sanjao da ću je izdati, međutim od samog početka, znači kako sam nakon velikog ovog potresa koji je zadesio se na našem području Banije, kako sam krenuo obilaziti ljude i pomagati im, jednostavno pisao sam na neki način kratke priče i neke reportaže, znači fotoreportaže sa terena, gdje sam naravno kao i član Hrvatskog novinarskog društva, kolege novinare također upućivao da vide te priče, jer taj potres ne samo što je napravio štete ljudima, otkrio i neke zaboravljene dijelove Hrvatske i zaboravljene ljude koji su zaboravljeni bili već 30 godina. Tako da je knjiga na neki način posveta i volonterima koji su obilazili i tim ljudima koje smo zatekli na terenu. To je 50-ak priča i uz neki 96 fotografija koje prate te priče. Gdje ste vidjeli u vrijeme potresa? Ja sam bio baš u Sisku kad je bilo i evo, bio sam s obitelji. Na svom radnom mjestu taj dan smo trebali imati nešto baš povodom volonterizma, obilježiti dan volontera, međutim, kako je ono COVID bila situacija, odugovlačili smo sa tim obilježavanjem i zadesla me zapravo na radnom mjestu gdje smo i jurili iz našeg objekta montažnog u kojem smo bili i evo imao sam priliku i snimiti, znači, filmom onu likvefakciju kad se zemlja puca i kad iz pukotine izlazi prvo voda, a kasnije onaj sitni pijesak, tako da... I nakon toga je putovanje kući je bilo najduže do Hrvatske Kostajnice, koja je nekih 40 minuta, ja sam putovao 2,5 sata, jer je to jednostavno kroz ta sela bez struja porušena i tako. Kako je posljedice u stvari ostavio potres? Osim ovo što vidimo ruševina, kako je posljedice ostavio i za stanovnike, evo, i za vas osobno? Pa dosta je tu, kažu, PTSP postoji, ovaj, što bi rekli, ostale su neke trajne posljedice, znači i na ljudskoj psihi, na mentalnom zdravlju, a i evo, nakon godinu dana, nakon potresa, osjeća se i dalje ta, rekao bih, depresija među ljudima koji su shvatili da je u ovih godinu dana obnova nije napravila ama baš ništa. Gdje je većinom se bavila sa nekom administracijom, rušili su kuće, ove ruševine. Međutim, ljudi su u kontejnerima ostali na nekoj margini. Ti kontejneri su, kontejnerska naselja su postali neki centri socijalni, recimo.
gdje su ljudi u nekim socijalnim svojim problemima i, evo kažem, opća depresija. Što bi značilo da se puno ljudi i odselilo s to područja? Pa evo, ja sam jučer doznao i u mome gradu koliko je, da je to u Hrvatskoj Kostajnici živi 1946 stanovnika, znači, a prije je živjelo negdje oko 3000. Ljudi se sele svakodnevno, ljudi umiru. Evo, jučer kad smo krenuli iz Hrvatske Kostajnice, bili smo prije toga u Gospiću, vidio sam jednu fotografiju koju moram se vratiti još ponovo snimiti, gdje je jedan kontejner sa osmrtnicom i sa... Znači, ljudi već počeli su umirati u tim kontejnerima, u tim limenim rekovih kutijama, koje su služile svojoj svrsi u početku, jel, dok je privremeno, međutim, ovo je sad postaje na neki način agonija, koju, eto, jednostavno, kažem, nekako država, neki nemar je, da li je nemar, da li je taj neka sporost i sve ima neku svoju, kako da kažem, i posljedice, evo, u vidu tako. Je li, sorry, onda vaša izložba i knjiga nekakav apel široj javnosti, političarima u stvari? Pa je, moja knjiga se bavi dosta istinom, i, jer ja sam zabilježio neke stvari dok se po medijima govorilo da, na primjer, nema pukotina nasipa. Ja sam stajao sa geolozima u 4 metra pukotinama i mjerili smo što je to izašlo iz tih pukotina. Znači, shvatio sam nije istina ono što se prikazuje, što lokalni političari prikazuju. Moja knjiga se bavi dosta istinom i bavi se tim ljudima koji su na toj margini, koji su zaboravljeni od, kako bih rekao, i od Boga i od vraga. A izložba je sama, kako kažu, fotografija daje ti više od 1000 riječi. Tako da je, na neki način je apel da se ona euforija je nestala, ona početna koja je bila nakon potresa, gdje su ljudi zaista pomagali. Tu se u biti vidjela ta prava Hrvatska koja je pomogla. Evo, ja mogu reći da je dosta tu i sa Kvarnera i Rijeka, Istra su, oni su bili najvidljiviji na terenu. Jel, dok su, znači, uvelike su humanitarci pomagali iz ovog kraja, dok se stožer u to vrijeme još nije ni sastao. Tako da, to je bila ta snaga ljudi. Evo, i to je i ta fotografija i pokazuje i za vrijeme potresa i posljedice nakon potresa. Fotoklub Rijeka u svojoj 125. godišnjici života i rada nije prvi put da je osjetljiv na sve društvena događanja, pa i nesreće. Eto, i njih moramo trpiti, i njih moramo proživjeti na način da se sabiremo i da pomažemo kojima treba pomoći. Pa smo kao klub odmah organizirali prvi u Hrvatskoj smo to napravili, dokumentarne fotografije s potresom pogođenog područja, napravili smo izložbu, napravili smo humanitarnu pomoć, odvezli smo na teren i Daniel nam je bio jedan od vodiča da smo išli u najzabečenija sela, zaseoke i dijelili ljudima pomoć. Sada je Daniel napravio dokumentarnu knjigu i riječi i slikom o tome što je se zbivalo i mi smo ga ovdje danas ugostili da on pokaže, da napravimo promociju i da još jednom osvijestimo kod ljudi da nesreća još uvijek nije prošla, da još uvijek traje, da još uvijek pomoć treba pomoć dati. Stegli smo do kraja još jednog planeta, do kraja još jednog tjedna. Prilika je da vas evo upoznam da ćete u 20 sati u našem programu moći pogledati emisiju Od mora do gorja Kastav, gdje ćete doznati za sve vas koji niste bili na predstavljanjima Pusta koji su ove godine krivci, odnosno koji se nalaze već gore na stupovima i kako je sve to zajedno izgledalo. A kako bi mi malo evo doprinijeli tom nekom karnevalskom duhu, jedan glazbeni broj čisto ovako da se malo razveselite i možda čak i zaplešite. Do našeg novog susjeta ja vam šaljem jedan veliki i srdačan pozdrav. Specijalni pozdrav za grupu Fortunal, sa našom malom muzikom pola običajna vane stare. Sad i puta dojde zima, dojde dani karnevala, ludu je sve.
staro i mlado. Pa se šeću zmije, rode morčiće.